Sveti Adheritus, poznati kao Adentus, Abderitus ili Edri, bio je poznati svećenik i biskup Raven u Italiji, u drugom stoljeću. Rođen u Grčkoj, točan datum njegovog rođenja je nepoznat, ali je posvetio svoj život služenju i širenju nauka katoličke crkve. Malo se zna o ranom životu svetog Adheritusa, ali njegov poziv za svećenstvo i njegov kasniji uspon na biskupsku dužnost nedvojbeno je obilježen velikom vjerom i karizmom. Kao svećenik, posvetio se duhovnom blagostanju vjernika, pružajući im vodstvo, upravljajući sakramentima i dajući primjer kršćanskih vrlina. Njegova reputacija pobožnog i učenog služitelja Božjeg dovela je do njegovog imenovanja za biskupa Raven, položaj koji je nosio ogromnu odgovornost i utjecaj. Kao biskup ovog istaknutog talijanskog grada, Adheritus je osigurao dobro uređenje lokalne crkve, dok je istovremeno aktivno sudjelovao u rastućoj katoličkoj zajednici uopće. Tijekom svog mandata kao biskup Raven, sveti Adheritus suočio se s raznim izazovima, kako unutar crkve, tako i izvana. Ipak, njegova nepokolebljiva vjera i predanost svojem stadu omogućila su mu da učinkovito rješava ove probleme i očuva harmoniju i duhovni rast lokalne zajednice. Iako nisu detaljno dokumentirani točni doprinosi svetog Adheritusa katoličkoj crkvi, povijesni zapisi svjedoče o njegovom sudjelovanju u raspravama i diskusijama o raznim doktrinarnim pitanjima i teološkim kontroverzama toga vremena. Njegova mudrost i uvid odigrali su ključnu ulogu u oblikovanju razumijevanja vjere za van pod njegovom pastirskom skrbi. Sveti Adheritus služio je crkvi vjerno do svoje smrti, koja se dogodila u Raveniju, Italiji u drugom stoljeću. Preminuo je od prirodnih uzroka, ostavljajući iza sebe nasljeđe svetosti i duhovnog vođenja. Njegovi ostaci pokopani su u Benediktinskoj bazilici u Klasi u Raveni, gdje se njegove relikvije i danas mogu poštovati. Iako je kanonizacija svetog Adheritusa provedena prije uspostavljanja formalnog procesa kanonizacije, priznat je kao svetac u katoličkoj tradiciji. Kao svetac prije kongregacije, njegova svetost potvrđena je od strane vjernika i crkve, priznajući njegove izuzetne vrline, predanost vjeri i njegovu ulogu kao uzora kršćanskog života. Iako nisu pridružene nikakve specifične zaštite svetom Adheritusu, vjeruje se da i dalje zagovara za vjerne, posebno van koji traže duhovno vodstvo, dublje razumijevanje vjere i jačanje katoličke crkve. Život svetog Adheritusa služi kao inspiracija svima onima koji teže živjeti život svetosti i služenja Bogu. Njegova nepokolebljiva predanost crkvi, njegova mudrost i njegova utjecajna uloga kao biskupa Raven čine ga slavljenim likom u povijesti kršćanstva, a njegove relikvije i dalje su cijenjene od vjernika koji traže njegov zagovor.